Zašto se muslimanka pokriva? Treba ženama objasniti što se muslimanka pokriva. I treba ženama objasniti što se treba propisno pokriti. Znate, ljudi koji nisu jaki u vjeri ili koji ne shvataju vjeru ko bi, on kaže, pa meni je lijepo i ovako. Pa ne, ozbiljno, aj ti sad njemu reci da to nije lijepo. A jes lijepo, žena se sredila, nacifrala, lijepak prava. Sad treba ljude, znači to je pitanje vjere, nije to pitanje Alije, Amela i Semina, to Allah dragi spušta u srce. Sad meni i tebi treba, na nama je da fino ljudima objasnimo što je to Allah naredio žena da se pokrije. Da joj kažeš, pa ženska glava, vidiš da ti si sva zinet, ti si svak onaj biser u školjki. A kakav je to biser bez školjke? To i nije biser. Zar se najslađe stvari ne nalaze omotane? Čokolada i ostalo. Jel' tako?